Danas je godišnjica smrti Novice Negovanovića. U kakvom vam je sećanju ostao taj veliki umetnik? Pa da vam kažem, to pitanje je jako dobro, međutim, ja Novicu znam od njegove 17. godine. Znači, od tada smo sarađivali vrlo uspješno i bili jako veliki prijatelji, veliki drugovi. I vjerujte mi, izgubivši Novicu, to kao isto kao i rođenog brata. Ćemo to ime da osviramo jednu pesmu. Onu vašu pesmu koju ste mu vidjeli. Pa eto, kad umora bude pa. Kad umoran budem pao, ja sudbinu neću kleti. Sa pjesmom sam drugovao, sa pjesmom sam tugovao, sa pjesmom ću i umrijeti. Sa pjesmom sam drugovao, sa pjesmom sam tugovao, sa pjesmom ću i umrijeti. Nakuco se čaša, napjevo pjesama, napio se nektar vina sa rajskih usana. Nakuco se čaša,